Što ja činim kako bi internet bio bolje mjesto za sve? Kao prvo sam ljubazan i poštujem druge, izbjegavam vrijeđanje, ruganje i širenje negativnih komentara. Uvijek komuniciram na način koji je obazriv i poštujem tuđe osjećaje. Ne dijelim osobne podatke kao adresu, broj telefona, ime škole i lozinke s drugima, a pogotovo nepoznatim osobama na internetu. Prijavljujem neprikladan sadržaj na koji naiđem, pogotovo ako je uvrijedljiv ili neprikladan i opasan. Pazim na sadržaj koji dijelim. Razmislim kako bi to moglo utjecati na druge i mene u budućnosti. Provjeravam izvor informacija. Ne vjerujem svemu što pročitam na internetu, nego koristim informacije iz provjerenih izvora. I po meni najbitnije, ne razgovaram s nepoznatim osobama. Kada me netko nepoznat kontaktira, ne odgovaram na poruke i odmah obavijestim odraslu osobu. Ostanite sigurni i pozdrav!